Ova priča prati četveročlanu porodicu koja je odlučila otići iz Bosne i Hercegovine bez želje za povratkom. Riječ je o medicinskoj sestri, mašinskom tehničaru i dvoje djece osnovaca. Iako su oboje zaposleni, duboko nezadovoljni općim stanjem, odlučili su se odseliti u Njemačku. Full screen, vratit ću se dva puta. Subota 19.05, repriza 23.05 na Al Jazeera.